Pobjednik drugog po redu street basket turnira Visoko 2019. ekipa Ekos Romari iz Viteza, inače momčad koja je nedavno osvojila prvo mjesto na državnom prvenstvu Bosne i Hercegovine. U konkurenciji 8 momčadi u igri 3-3 Vitežani su zasluženo osvojili prvo mjesto na turniru. Drugoplasirani tim je ekipa Automerc Škoro Kiseljak, dok je treće mjesto na turniru pripalo domaćim sastavu pod nazvom Lunar 2. Inače, održano je takmičenje i u šutiranju trojki, a najuspješniji je bio Ivan Miličević. Organizacija od strane agencije Vikus je bila besprijekorna.